Gokart Cro Cup novi je sustav karting natjecanja u Hrvatskoj. Premijerna sezona startala je u Virovitici krajem travnja, a drugo okupljanje hrvatskih kartingaša i gostiju iz susjednih zemalja odvilo se na kartodromu Bura 25. i 26.5. Pa skupilo se nas par zaljubljenika u karting sport. Kao klubovi imamo zaista puno vozača. Htjeli smo približiti sport čim većem broju ljudi i natjecatelja, a to se po našem mišljenju može samo tako da se ovaj sport pojeftini. Samim time što smo otvorili klasu Open, privukli smo još novih vozača, tako da evo, mi smo zaista zadovoljni. Staza smještena u neposrednoj blizini naselja Šmrika, nedaleko mjesta gdje most spaja kopno s otokom Krkom, bila je spremna za atraktivne vožnje zahvaljujući marljivoj ekipi iz karting kluba Rijeka. Sama organizacija, kao i svaka, poprilično zahtjevna, treba stazu pripremiti, treba nam puno ljudi da bi sve ovo organizirali, tako da zadnjih tjedan dana poprilično je bilo naporno, nismo baš puno ni spavali, zaista smo se trudili i moram pohvaliti sve članove karting kluba Rijeka koji su uvijek tu kad nam nešto treba pomoć, pogotovo cijeli dio kluba iz Ilirske Bistrice, svaka čast. Htjela bi se zahvaliti Lovro Racingu, firmi na izvrsnoj pomoći i podršci i svima ostalima koji su nam tu pomogli. Kartodrom Bura izgrađen je 2015. godine. Krug je dugačak 822 metra i broji 19 zavoja, a širina staze je 7 do 8 metara. Staza je lijepa, ima dosta zavoja, neka zna biti zahtjevna. Sviđa mi se puno više nego druge staze. Staza mi je odlična, sviđa mi se zato što ima puno zavoja i on je tehnički zahtjevna staza, ja jako volim takve staze. I don't have any issues with the bumps. It's like the roads in Hungary. So, I love it. I love it. The karting is moving around. It's very, very good. It's enjoyable. Ma nije baš teška, lagana je za prestići, ima više prostora za prestići. Dobra mi je, nije teška ništa. Lagana je za upamtit. Ja sam ovdje svoje prve godine vozio na njoj i bilo mi je dobro. Vremenske prognoze najavljivale su promjenjivo vrijeme, a promjenjivo je na kraju i bilo. U subotu su održani treninzi i kvalifikacije, dok je nedjeljni program uključivao 3 natjecateljske vožnje u svakoj od 11 klasa. Ipak tu je svoje prste upleo jaki poslijepodnevni pljusak koji je sasvim natopio stazu, tako da je druga vožnja prisilno postala i posljednja u ovom danu. Nažalost, evo, na vrijeme ne možemo utjecati. Uspjeli smo odraditi 2 utrke, treću nažalost nismo, ali bit će bolje za mjesec dana kada se ponovo ovdje vozi treća runda GCC kupa. It was mental that you had to break each turn the same points, but I could see on my visor that it gets rainier. So it was difficult, but yeah, I guess it's Rijeka better. Skupio se na kartodromu Bura lijepi broj vozačica i vozača. Posebno je bilo lijepo vidjeti 9 malih pilota u klasi Baby Kart. Pa što se tiče odaziva vozača, jako smo iznenađeni. Mogu reći da je taj GCC kup koji smo pokrenuli zaista eksplodirao. 63 vozača danas, ako se ja ne varam, što je, evo, odlična brojka. Svi vozači Baby Kartova apsolutni su pobjednici dana i svi su dobili medalje za sudjelovanje. Pehare za prvo, drugo i treće mjesto osvojili su Kristijan Đaković, Kaja Kovačić i Niki Šestan. Odlično, nije baš bilo teško, nije baš bilo lako, ali bilo je okej. Najljepše mi je kad skretam i kad vozim. Jer su lijepi zavoji i sve. Ja vozim Baby i dobro je bilo. Evo, bio sam treće mjesto i onda drugu trku. Treće mjesto, 2 puta treće mjesto. Bolji su zavoji ili po ravnom? Ravna. A tebi je bolje po zavojima ili po ravnom?
ravno. Zašto? Zato što onda daješ pun gas. Noa Antonić donedavno je vozio baby kartove, ali preselio je u jaču kategoriju mikro, u kojoj je bio prvi, a drugi ukupno u vožnji s još malo većim vozačima iz klase mini. Da, jako sam dobro vozio i potrudio sam se jako puno. Zadržao sam drugo mjesto i nekako sam se progurao da izdržam svoje drugo mjesto i da se nadam da će drugi put biti isto za prvo mjesto. U klasi mikro vozio je još Marin Mazalović, dok je u klasi mini Karlo Đaković odnio pobjedu ispred dvije dame, Taje Kovačić i Arije Antonić. Bio sam se zabavio, bilo mi je fora, bio sam jednoj curi pomogao da napravi svoj dobar krug, onda sam ja napravio ovdje dobre krugove i jako mi je bilo dobro. Pa bilo je dobro i napeto. Bila sam vozila dobro, malo sam morala gasa dodati tu na ravnici, ali bilo je dobro. Iako mu je to bilo prvo natjecanje u karting svijetu, Daniel Buben bio je pobjednik u klasi mini 60 kubika. Jakov Marinković osvojio je drugo, a Lili Smrdelj treće mjesto. Jesam, da, dosta sam zadovoljan. Nisam uopće očekivao da će tako dobro proći. Bilo mi je zabavno dosta. Ja vozim klasu 60-ka, bila sam treća i dobro je bilo. Mi se kao klub možemo pohvaliti kao klub sa 4 ženske i to su sve male curice, tako da zaista smo ponosni na njih. To su Kaja, Taja, Lili i Arija. Dosta smo pehara danas uzeli kao klub, tako da jako smo zadovoljni. Da su djevojke bile raspoložene na kartodromu Bura pokazala je i Jenny Ščulac, koja je pobjedila u klasi junior ispred Stanka Šafara i Eme Mihičić-Cindrić. Prvu trku sam se uspjela provesti na prvom mjestu, hvala Bogu. Bilo je gusto, dosta smo bili blizu svi i drugu trku sam startala sa prve pozicije, uspjela zadržati poziciju i sve u svemu sve je prošlo dobro. Jako sam zadovoljan sa rezultatom, naspram prošlog rezultata u Novom Marofu i u prvoj trci sam imao veliki udes i karting šasija je pukla ovdje. Nismo mislili da ćemo uopće stići danas na ovu utrku, došao sam bez kvalifikacija, bez ičega, startao sam zadnji i zadnjeg mjesta sam se probio na drugo mjesto i prezadovoljan sam rezultatom. Klasu KZ Junior suvereno je osvojio Vinko Jelačić ispred svojih kolega iz Racing Panda tima Mihaela Šečića i Ricarda Kurpesa. Drago mi je zašto je ovo tu meni isto potpuno novo iskustvo. Na ovoj stazi sam prvi put sa shifterom, već sam ovdje tu vozio i ja sam zadovoljan sa svima što se dogodilo ovdje. Barna Bence iz Mađarske bio je pobjednik među vozačima klase senior. Nino Škugor osvojio je drugo, a Adriano Kraljić treće mjesto. It's my first time here in Rijeka. I had one test day, so that was very short in compared to the others. I enjoyed it and it was fun and the final result is very good. Much better than I expected. U klasi DD2 vidjeli smo pobjedu Matije Momčilovića ispred Franka Škugora i Ivana Grabara. U klasi KZ Drago Trefilov slavio je ispred Alberta Lukše i Nike Domazetovića, dok je Valter Smrdelj bio najbrži u klasi KZ Master. Ciljem su iza njega prošli Tomislav Škvarić i Damir Škalić. Super, utrka bila super, sve je bila organizacija ok, samo kišica nas je malo smočila i to je to. Staza je odlična, nagumirana bila jako i vrijemena su bila dobra i sve se posložilo. Još su nastupali vozači klasa Open i Open Hobby, a pehare pobjednika osvojili su Saša Blažina i Matej Fekonja. U svakom slučaju bio je to zanimljiv karting dan na kartodromu Bura, a vrlo brzo vozači će imati priliku utvrditi gradivo na ovoj stazi.
22. i 23.6. na rasporedu je treći od 5 planiranih GCC vikenda u 2024. Svi ljubitelji kartinga neka se slobodno priključe.